Prerađivači ističu kako će povećanje cijena biti minimalno te da ono nije povezano s pregovorima koji se trenutačno vode s proizvođačima oko otkupne cijene sirovog mlijeka. Naglašavaju kako su posljednje povećanje cijena sirovina krajem 2009. sami amortizirali te da je posljednje poskupljenje koje su osjetili kupci bilo u ožujku iste godine. No s tim se ne slažu građani koji kažu kako cijene mlijeka rastu konstantno. Ja stvarno nemam riječi za poskupljenje, je li ovo preskupo? Čini mi se da je bilo 5,5-5,49, sad je 5,80-90, preko 6. 6,19 je od Vindije, mislim da je. Što kažete na poskupljenje? Pa nije baš dobro. Nije dobro za sve. Građani očekivano nisu zadovoljni najavljenim poskupljenjima. Najnoviji udar na njihove džepove, kažu, dolazi u najgori mogući trenutak. Ja mislim da će to, da oni koji sami, koji su direktni proizvođači, ja mislim da će najmanje koristi imati od toga, na primjer seljaci, jel? Da će svi drugi imati više koristi nego oni, a mi očito najmanje. Pa naravno da nam nije drago, šta da kažemo, to neće biti ni jedino, jel, poskupljenje. Kreće s mlijekom pa ćemo vidjeti dalje. Sva poskupljenja su tužna. Jer naravno ne prate dohodak, ne prate plaće i sve ostalo. Prema tome, kad budemo to iznivelirali, onda možemo nešto dignuti. Međutim, ovako propadamo i dalje. Mislim da je to neopravdano. Da nema, ako već poskupi, onda neka daju seljacima ono što im pripada. A ne da se te strane mljekarske grupacije bogate tu na račun naših seljaka, pa tako i nas. A sa tvrdnjama prerađivača ne slažu se ni proizvođači. Oni kažu kako se mljekari mjesecima oglušuju na njihove zahtjeve da se hitno mora povisiti otkupna cijena mlijeka. Htio bih naglasiti da su prerađivači opljačkali obiteljska poljoprivredna gospodarstva i da nemaju osnovu za podizanje cijene mlijeka u trgovinama. Pogotovo kad znamo da 5000 proizvođača mlijeka dobije oko kunu za litru mlijeka, a to isto mlijeko se na policama u trgovinama prodaje za 6 do 7 kuna. U udruzi tvrde kako bi minimalna otkupna cijena kojom bi se pokrili troškovi proizvođača trebala biti oko 4 kune. Proizvođači upozoravaju Ministarstvo poljoprivrede i premijerku Jadranku Kosor da hitno poduzme mjere za spas hrvatskog mljekarstva, te da ih prime na razgovore. U protivnom, kažu, spremni su i poduzeti i drastične mjere.